Mi biti impresivni u subotu. Ovo što je bilo juče, to je manje važno. Nama je bitna subota koja dolazi. Imali smo čovjeka koji je gledao tu utakmicu i nismo stigli je pogledati, ali svakako ćemo je pogledati. Pobjeda velika, 0-1, pa se vrati u igru jako brzo. Mislim da to sjajna reprezentacija, puna mladih igrača koja ima kvalitetu, puna je samopouzdanja. To dokazuju rezultati, ali nama daje samopouzdanje ova utakmica s Portugalom i pogotovo Liga nacija finale u Rotterdamu. Čeka nas veliki protivnik, ali mi smo dobre. So, what do you think about... You are first who say like this. My people, my journalists told me, oh, catastrophe, not this position. 3 years ago he played left back. So, as we can consider you the discoverer of Josko in that position? Malo se ja šalio, nemojte vi sad domaći se ljudi. Prije 3 godine on je došao iz mlade reprezentacije kod nas u A reprezentaciju i debitirao je na Europskom prvenstvu u Škotskoj i igrao je poziciju lijevoga bočnoga. On je zaista svestran igrač koji može igrati sve, ima moć, ima energiju, ima snagu i naša procjena je da mi možemo naći kvalitetni rješenje na lijevom boku s njim. Nama treba jedan ofanzivni dio, nama treba jedan napadački dio koji on može napraviti i u biti on stigne zatvoriti se od traga. Zaista igra u sjajnoj formi i ovo što igra u Cityu zadnja 2 mjeseca je nama dalo za pravo da o tome još više razmišljamo. Obavili smo razgovor s njim prije nekih mjesec dana, rekli mu da ga ima u toj poziciji. Joško će prihvat gdje god da ga stavimo i mislim da je to igrač koji je igrač i sadašnjosti, a i budućnosti, jer je mlad i on će biti sigurno jedan od najboljih, ako ne najboljih, defanzivnih igrača u svijetu.